Dobar dan svima, posebno predstavnicima medija. Evo, kao što vidite, meni je jako drago da mogu u našem društvu postaviti novog ministra zaštite okoliša. A posebno je drago da se nas nalazimo na jednom ovom krasnom mjestu, a to je plaža Banj. Evo, malo je gruba ura, ali za par sati ću ovdje biti jednostavno postišiti. Ovo je jedan primjer kako se prostori koji su nekad bili na neki način devastirani, neću reći zagađeni jer to treba netko drugi reći, ali u svakom slučaju ovaj prostor je ekološki čist, ovaj prostor je itekako prikladan za ono čemu je namijenjen i mislim da to može biti ogledni primjer kako sanirati postojeće lokacije kojih nažalost još uz Jadranije. Ja sam ponosan na to i ponosan sam na to da mogu ovdje ugostiti naše ministra, njegove zamjenike, pomoćnike. I evo, i da baš evo ovu riječ govorim ovdje na ovoj plaži Banj. Ja rekli smo prije otprilike dva tjedna da je to na neki način povijesni Šibenik. Šibenik je dobio konačno ono što je nekad u manjem obimu imao. Mislim da je to na radost svih nas, mene i Šibenika. Ministre, dobrodošli, ja se nadam da imamo šta pokazati, a da se imamo šta dogovoriti što dalje. Hvala vam lijepa.